svjetla molim. Znate onaj osjećaj kada sjedite u prepunoj dvorani, reflektori se polagano pale i znate da će za svaki čas izaći izvođači koji će vam pružiti nešto spektakularno. E pa upravo takav osjećaj želimo da imate prije svake naše emisije. Udobno se smjestite. Dobrodošli u emisiju Kultura nije tortura, televizije Student. Plije, žete, špice, adagio, sve su to pojmovi koje mora znati i izvesti jedna profesionalna baletna solistica. Ana Marija Marković, stipendistica prestižne Ruske akademije, danas pleše na domaćim kazališnim daskama. Red, rad, disciplina, a poneviše ljubav, njezin su profesionalni moto. Ali život jedne balerine ima i svoje prepreke. Привет, меня зовут Ана Мария Маркович, мне 22 лет, и я ведущая солистка Хорватского национального театра в Загребе. Я утро устанем негде, не знам, около 7-7.30, дойдем заправо доста ранее на посо, у свою гардеробу лепо, некад попим каву, некад чай, лепо си заберем дрес, припремим се све за тај дан. Što će mi trebati, napravim punđu, nekad se našminkam, nekad ne, i onda si lazim u dvoranu i zagrijavam se negdje oko sat vremena. Ću malo sa gumom zagrijat stopalo, malo ću zagrijat svoj rist, kako bi mi rekli, u svim smjerovima, kako bi mogla stajati na poluprstima. Svi uvijek kažu da je život balerine jedna bajka i da je to, mislim, to je stvarno posebno, poseban život. A izazovno je puno zapravo stvari jer se ti od malih nogu susrećeš s nekakvim drugačijim pokretima koji ti zapravo nisu prirodni u tijelu i tjeraš svoje tijelo da radi nešto što nije prirodno. Ali onda kad se tijelo na to navikne i zapravo ti kreneš uživati u tome. Ma nekad onak dosta teških dana, pogotovo kad sam jako umorna i onda je... nekad nije se toliko teško motivirati, ali jednostavno osjećaš da tijelo kao ne da više tijelo upravlja tobom nego što bi ti zapravo trebao upravljati svojim tijelom. Da, to zapravo uopće nije kraj svijeta, nego te ti loši dani puno ojačaju i ti zapravo sazrijevaš i shvaćaš kako je to nositi se, ne znam, sa umorom, sa napornim probama, sa nekim drugim stvarima u životu koje ti se događaju uz tvoj posao. Od uvijek mi je bila želja plesat u HNK-u jer, mislim, na kraju krajeva to je Hrvatsko narodno kazalište, jel? I ja sam izašla iz škole za klasični balet u Zagrebu. U početku nisam mislila da će me tu životni put odvesti. Kažem, isto kao što sam rekla, nisam mislila da ću na kraju ni u Rusiji završiti, ali evo, ipak se sve nekako to dogodilo. I pa lijepo je biti doma, mislim, jako je lijepo plesat pred svojom publikom. Dosta je velika konkurencija zapravo, pogotovo među nama curama jer je nas puno i više. I onda normalno da trebaš puno više raditi. Mislim, uvijek trebaš raditi. Bio ti talentiran, ne, jer na kraju krajeva je samo rad taj koji te izdvaja od možda većine ljudi. I po tome si poseban. Ja mislim da po radu i prema ljubavi koju ulažeš u taj posao, toliko ti taj posao i vrati. Moraš imati neku tu tremu da te malo prije nastupa, ne znam, potakne, da se osvijestiš, da izlaziš na scenu pred, ne znam, 600 ljudi. Tako da to je bitno na neki način, da ne ideš bez ikakvih emocija. Ali u principu
sam ono, dosta smirena i mislim, ja uvijek jedva čekam izaći na scenu, jel, to je ono, ne znam, kao malo dijete, uvijek sam sretna kad sam na sceni, to je stvarno jedan poseban, neopisivi osjećaj. Pa balet sam ja sam dio baleta, ne znam, ne mogu sebe zamisliti bez toga. I svaku svoju emociju, što dobro, što malo lošiju, pozitivniju, ne znam, ljutnju, bijes, osmijeh, sve to mogu iskazati i kroz svoju nekakvu, i kroz svoj neki karakter i emocije i pokrete. I onda me to nekako upotpunjuje. Oni zapravo nikada nisu eksponirani u medijima. Nikada zapravo ne stupe na scenu, no bez njih predstave ne bi bilo. Oni su rekviziteri, dramaturzi, scenografi, majstori svjetla. Naša novinarska ekipa posjetila je studente Akademije likovnih i dramskih umjetnosti, koji su za svoj rad iza scene dobili prestižnu rektorovu nagradu. Studentskih radova ove godine na Zagrebačkom sveučilištu nagrađeno rektorovom nagradom. Ove godine dvije akademije, likovnih i dramske umjetnosti, osvojili su ukupno njih 10. Jedna od nagrađenih je Jana Dragozet, studentica kazališne dramaturgije. A u studiju Rozi nalaze se nagrađene studentice koje su izrađivale rekvizite za predstavu. Nekako s vremenom kad shvaćaš da završavaš akademiju i da dolazi stvarni život, shvatiš da moraš početi razmišljati o budućnosti i zapravo si stvoriti posao. Pa nekako sam ja bila zahvalna što sam upoznala cure s kojima sam počela razmišljati o ulaganju u neki zajednički prostor i nekakvom pokušavanju da napravimo nešto svoje. Za ovaj tekst mi je trebalo stvarno jako malo vremena i on je izlazio nekako iz mene prirodno, ali svaki proces kao i nastanka izvedbe, tako i proces pisanja nečega mislim da se razlikuje, barem kod mene se razlikuje. Ovaj je bio nekako i lagan i težak u isto vrijeme, lagan zato što je sve se odvijalo dosta brzo, a opet s druge strane težak jako, zato što je to tematika koja evo dugo mi nekako pritišće. Jedno od nagrađenih dijela rad je 5 studentica Akademije likovnih umjetnosti. Sve je započelo s pozivom studentice režije, Kristine Grubiše, koja je za završni ispit režirala predstavu Tri sestre. Kristina je bila nositelj generalne ideje i onda smo mi tu njenu ideju kroz istraživanje i kroz rad sa svakakvim materijalima realizirale. A recimo konkretno s maskama, iza svake maske stoji jedno veliko istraživanje i velika priča i zašto određena maska ima veći headpiece, zašto jedna ima više perlica. U biti uzimali smo karakteristike svake sestre i to pokušale kroz te maske vizualno prikazati. Izrada samih objekata je ovisila o tome ko šta radi, ko je spretni u čemu, u smislu Ivana i Iva više šivaju, onda su one na mašinama radile ovo, dok smo mi ostale mogle se posvetiti onda drugim stvarima, vizualnom identitetu ili ukrašavanju. Studentica Akademije dramske umjetnosti u svom nagrađenom tekstu Nemoj gasiti svjetlo dotaknula se dječjih trauma koje obilježavaju pojedinca. U travnju se izvodilo i čitanje teksta na festivalu dramske sekcije. Onda sam se upravo zbog toga odlučila baviti tom tematikom. I evo ne znam, znam da je u tekstu spomenuto isto tako odlazak kod psihologa, psihologinje i to je isto još uvijek tabuizirana tema. Danas znam sama kad se susrećem, kad pričamo tako nečemu da je uvijek kao a dobro šta će psiholog, psihologinja za to, može ona to sama, može on to sam. Operi. Zategni. Ispeglaj. Skuhaj. Usisaj. Operi. Hoće li ikad imati dom, mama? Mislim da su djeca koja
su odrasla u takvim nefunkcionalnim obiteljima, jednostavno primorana. Evo, odrasti brže, sazret brže, da mislim, nisu imali nikog ko bi ih držao i ko bi im omogućio to lijepo djetinjstvo. Svaka nešto. Pisanje dramskog teksta zahtjeva promišljanje o tome kako će se prenijeti poruka publici, a važni su i rekviziti. Tako su nagrađene studentice izrađene maske uspjele i oživjeti zagrebačkim ulicama. Mislim da se tu desio neki novi moment i te maske su dobile neku novu dimenziju života i naprosto su ušle kao nekakvu, u nekakav kao realni život. Znači, dobile su ne samo u kazalištu nekakvu ulogu, nego i u stvarnom životu i mislim da se taj nekakav sanjiv moment tih tri sestre ful naglasio u tom cijelom procesu. Zapravo je tu bio odnos nas, tih maski i glumica i kamere i onda montaža i cijeli proces je zapravo se spojio i nastalo kao neko novo mini tijelo. Nismo uopće očekivali da će recimo te maske dobiti neki novi život. Ali znam, čak i po svojim prijateljima gledam da su jednostavno izlazili s izvedbe i da im je trebalo vremena da sve to procesuiraju, jer zaista nije neka tematika, ono, ajde u skavicu ćemo, pogledat ćemo, pa malo ono, poslije smije, nešto tako, jednostavno to nije baš da ćemo se smijati nakon izvedbe. Dramski tekst, kostimi i maske dobivaju dašak života kada izazovu osjećaj u gledatelju. Zato mladi kazalištarci cijene svaki uspjeh, jer im je to pokazatelj da idu u dobrom smjeru. Cijenim svaku nagradu zato što jednostavno svaki put mi donekle kažu aha, to je to, na dobrom sam putu. Samo potvrda tog dosadašnjeg rada. Neću zbog nagrade biti bolja ili gora. Jednostavno radim u istom tempu, pišem kako sam pisala i do sad. I odnumiranost je isto. Zapravo nitko ne zna koliko je vremena i novaca i svega uloženo u izradu cijele scenografije dok se ne nađe u tom poslu, pa mislim da smo tako i mi naučile jako puno i mislim da tek sada shvaćamo pravu vrijednost scenografije i scenografa i da kako da bi trebalo više upoznati ljude sa tim radom i koliko je to bitno i eto upravo zato smo i sretni na rektoru, jer mislim da vam time možemo pokazati zapravo na jedan način koliko je ovo vrijedno. Mama, nisam više mala, ali kad se vratim i kad se vratiš kući, molim te mama, nemoj gasiti svjetlo. Diva hrvatskog glumišta Jelena Miholjević glumi od malih nogu. Oživljavanje uloga njezina je najveća strast, bez koje se ne može zamisliti. Našem Ivanu Validžiću u rubrici 360 stupnjeva otkrila je neke detalje za koje sigurno niste znali. Volim parkove, meni je genijalno kužiš u Zagrebu da imamo Maksimir, a i Ribnjak. Faka da. Svaki park mi je genijalan. Yes. A Maksimir je posebno, ono. I čitala sam neke audio vodiče za Maksimir, pa sam se oduševila koliko tu ima tajni. Evo, Jelena, dobrodošla u rubriku 360 stupnjeva. Hvala, kak si? Super, jako mi je lijepo već s vama. Ajde, baš mi drago. Kada si se počela baviti glumom? Pa znaš šta, meni moji roditelji, kako su oni glumci, iz nekog razloga nisu dali da se amaterski bavim glumom kad sam bila klinka, ali sam išla u dramsku u školi. I ta moja Raska i ravnateljica je poslije bila Anica Zgombić, nas okupljala i u toj dramskoj su bili, ja mislim, i Franjo Dijak, da sad ne pogriješim jer je mlađi je Franc od mene, ali Kiki Ugrina svakako. Tako da, ono, mi smo tamo stasali, oni su nas nekako, evo baš tu, mi smo u parku Stara Trešnjevka, tu u ovom domu Trešnjevačkom smo imali svoje produkcije i tako. Ali ja sam od uvijek htjela biti glumica i uopće ne znam što bi sa mnom bilo da me nisu primili na akademiju, da nije tako krenuo moj put. A išla sam poslije trećeg srednje, sam se upisala, to se tad moglo.
Koji ti je najdraži film i predstava? Misliš koji sam ja radila ili općenito? Ne znam, nisam puno oko horoskopa zainteresirana, ali ja sam vaga u horoskopu i najgore mi je to biranje. Ali svakako su me obilježili, ono, ja sam kad sam odrastala u kinoteci, bile su ti ciklusi filmova, tako da sam odgledala i cijelog Fassbindera, naravno, i Bergmana, i Formana, i Altmana, i Tarkovskog, i Kešlova. Mislim, jednostavno, gledali smo sve. I to je predivno da imamo zapravo tu pismenost filmsku. Tako da sam ja malo zapela u svom djetinjstvu, jer to su toliko fascinantne stvari da te obilježe za cijeli svijet. Cijeli život, pardon. Malo mi je jutro. Može i cijeli svijet. Ali uglavnom mogla bih reći da mi je jedan od najdražih redatelja svakako Mike Lee. Za koju si se ulogu najviše pripremala i koliko dugo su trajale te pripreme? Pa ja imam sreću da dosta brzo učim tekstove i tako, ali mogu reći, imam nekoliko uloga koje su me baš promijenile ili recimo dale mi neku mogućnost da idem u nekom smjeru u kojem nisam ni očekivala. Sigurno uloga Kate Kapuralice u istoimenom tekstu Vlahe Stulija, koje sam igrala prije dobrih 10 godina, ali nakon toga je sve nekako krenulo obilježeno time. To je tekst napisan 1800. na beskrajna duhovica, strašno puno psovki i svega i jedna luda familija. I mislim, jako je on čuven. Jan Kot je za taj tekst nije vjerovao da je napisan 1800. Mislio je da je to nešto moderno, toliko je genijalan. A morala sam govoriti onako jako dobar dubrovački. Jednostavno mi je to bio zadatak i onda sam Doris Šarić Kukuljica mi je bila coach i baš smo se naradile, ali sve kroz radost, sve kroz, on stvarno me vodila prekrasno i ne možeš ti nikad postići to neko savršenstvo, ali dala sam sve od sebe pa nije bilo puno primjedbi kao kako ova govori. A koji ti je najdraži kolega s kojim si surađivala u Hrvatskoj? Pa puno ima tih divnih kolega. Meni je uvijek najdraža uloga ona koju sad igram i kolega s kojim sad igram. A momentalno je to Dražen Čuček u predstavi Uvijek će nam ostati ljubav. Jednako tako Boris Barukčić i Andrej Kopčić u predstavi Kabinet čudovišta. Mislim, sve što sad igram, to su mi naravno najdraži ljudi, a ne mogu nikako odvojiti sad baš da bi jednog mogla prozvati da mi je najdraži. Ko ti je najdraži citat? Jedan od najdražih citata mi je citat Woodya Allena: starost nije nimalo romantična i nemojte pokušavati stariti ako baš ne morate. To će vama biti aktualno za jedno 30-40 godina. Što više voliš, općenito film ili kazalište? Zaradit, gledat, kako god? No, ja volim ravnotežu. Recimo, jako mi je onako bahato bi bilo od mene jer ja stalno nešto radim, takav sam tip i ne mogu se požaliti, divne uloge radim, ali neće me snimanja i filmovi me jako slabo zapravo hoće. Što misliš da mladi glumac ili mlada osoba koja se želi baviti glumom treba imati u sebi da bi to uspjela? Pa zapravo jako puno toga, ali prvenstveno ima jedna ta divna priča, kolegica jedna predivna u Beogradu je završila akademiju, Gordana Gađić, bože, jedna predivna, u Zagrebu je, radi, direktorica teatra Rugantino i divna glumica, mi je baš ispričala kako ona bila odlučila, ja ću doći, ako me ne prime, to znači da to nije za mene. I onda je to rekla nekome u komisiji i taj profesor, zaboravila sam ko neka faca, joj je rekao, ali zašto ja imam, zašto je moj glas važniji od tvog? Zašto bih ja rekao da ti nisi za ovaj posao ako ti znaš da jesi? Primili su je ona je u toj priči, ali jako često doživljavamo nepravde, da nas dugo, dugo ne primaju, da nas ne primjećuju, da se spremaš, ubijaš od rada, da stvarno radiš sve na sebi. I onda valjda kad se malo opustiš i budeš dovoljno uporan, uspiješ. Ja bih rekla, budite, ako zbilja to želite, dobro to istražite, jer je to nije posao, nego poziv koji je prepun žrtava i totalno si uronjen u to za cijeli život i nemaš niti jednu sekundu da ne radiš. Znači, ja radim i dok sanjam. A s druge strane, predivan je i ako doista čovjek to želi, onda go, ono, nemojte se ono uopće
dati obeshrabriti, jer obeshrabrivanja će biti na svakom koraku. I inače, mladi ljudi doživljavaju puno obeshrabrivanja u svakoj profesiji, međutim ovdje posebno. I ta vjera u sebe, odnosno upornost i rad, je nešto što... Jer čak i kolege koji nisu uspjeli upisati nikakvu akademiju i pokušavali godinama i sad su sjajni glumci i svi se pitaju, čekaj, nju nisu primili. Ili njega nisu primili. Da. Tako da čak ako nitko ne može tebi zabraniti da ostvaruješ svoje snove i svoj poziv. Puno sam ti toga priznala. Pa je, lijepo, lijepo si otvorena. Dosta si ti izvukao iz mene stvari. Da, hvala ti puno. Hvala i tebi. Sretno dalje sa raznim projektima, sa Gavelom i tako. Hvala puno, puno hvala svima. Baš mi je bilo divno ovako u parkiću razgovarati. Drago mi je. Kiparstvo ipak treba prepustiti profesionalcima. Vodimo vas dalje od svjetla pozornice u atelje mlade akademske kiparice Manuele Pauk. Ona skulpturama životinja oblikuje cijele kontinente. Krave, puževi, mačke i pas. Neobično društvo okupljeno u kiparskom ateljeu. Manueline ruke najčešće izrađuju upravo životinje, bića koja su joj važna i posebna. Mislim da životinje imaju jako bitno mjesto u ljudskoj civilizaciji. Bez njih ne bi uopće došli do ovih nekakvih napredaka koje imamo. U biti do otkrića električne energije mi smo se u potpunosti oslanjali na životinje i modificirali smo ih tako da bolje izvršavaju naše želje i potrebe, da nam se prilagođavaju. I tako, mislim, ako čovjek može jahat konja, zašto mačka ne bi mogla jahat psa? Mnoge skulpture ove akademske kiparice spoj su životinskog i ljudskog svijeta, a u svaku unosi pomalo humora. Tako njezine kravice predstavljaju 9 grčkih muza, zaštitnica umjetnosti, pjesništva i znanosti. Ovo bi bila Clio, ona je muza povijesti. Kod nje stavila sam je krunu jer je povijest. U biti to je jedan od tradicionalnih elemenata koje ide uz muze, ali meni se također svidjelo kako je se nastavlja na rogove i taj samo oblik. Ona ima lagani osmijeh, onako kao Mona Lisa, i drži knjigu, kodeks, koji kako knjiga tad nije izgledala, jel, knjige su bile svici, ali ona ipak drži kodeks jer to je, ona je muza naše trenutne civilizacije, a nije muza zapravo antičke grčke. Proces izrade skulpture zahtjeva puno promišljanja o materijalu i strukturi, ali i dosta vremena. Na radu zvanom Stari svijet radila je nekoliko mjeseci, kako bi od 999 puževa, češera i kornjači dobila oblike koje predstavljaju Afriku, Europu i Aziju. Radila sam od svakog po 333 komada. To je u biti broj pjevanja u Danteovoj božanstvenoj komediji. Ali nije mi možda samo to bila tu inspiracija, nego mi se svidjela ta pravilnost. To što svih tih 999 na kraju čini tisućiti rad, a tisućiti rad je taj rad koji je cjelovit. Sam rad na njima je bio zanimljiv. Prvo na početku učiš kako uopće napraviti jedan oblik. I onda je on izazovan. Ali na kraju ti svi oblici nekako uđu u ruku. Iako je svaka od tih skulptura drugačija i svaka je rađena iz ruke i individualno modelirana od gline, one imaju neke zajedničke elemente uvijek koji se ponavljaju. Kao mladu kiparicu iznimno je privlači javni prostor koji pruža jedan sasvim novi doživljaj umjetničkog rada. Kad su ti stvari u javnom prostoru, onda su svi ljudi izloženi njima, ne samo publika, galerija, muzeja i slično. I onda ti ljudi, te stvari ti nekako, na njih se, to je kao fotosinteza biljkama. Znači, umjetnost koja je u javnom prostoru se na neki način, čak i ako ljudi ne žele osvijestiti da utječe na njih, ona ipak utječe na njih. Oni je doživljavaju i zato mi je to jako zanimljivo. Manuelene simpatične skulpture mnogima stavljaju osmijeh na lice, a upravo je to poruka koju želi prenijeti kroz svoje radove. Sreću i veselje uistinu možemo pronaći u malim stvarima, ako samo malo bolje pogledamo. Kulturi koja nije tortura stigao je kraj.
Nadamo se da smo vas barem na trenutak uvukli u naše umjetničke svjetove, a za idući put vam donosimo još inspirativnih priča zbog kojih ćete poželjeti da se svjetla naše pozornice nikada ne ugase. Bok!